Poštovani gledatelji, pred vama su Kroinfo vijesti za 27. studeni. Predstavnici Srbije i Europske unije održali su u Novom Sadu sjednicu zajedničkog konsultacijskog odbora Komiteta regiona Europska unija Republika Srbija. Razgovaralo se o ulozi lokalnih i regionalnih institucija u procesu eurointegracija, a dio tog procesa je i akcijski plan za manjine. Ištvan Pastor, predsjednik Skupštine Vojvodine, rekao je kako je jako važno što se akcijski plan sastavljen uključivanjem manjina u njegovu izradu. On je dodao kako je to novi element u integracijama jer ga nikod koje druge države do sada nije bilo. Šef izaslanstva Europske unije u Srbiji, Sam Fabrici, istaknuo je značaj suradnje lokalnih i regionalnih institucija, jer one imaju ključnu ulogu u donošenju zakona u Europskoj uniji. Predsjednik pokrajinske vlade Igor Mirović rekao je da je Srbija ponosna što je na odgovarajući način propisuje prava manjina i kao važan cilj je naveo daljnje poboljšanje njihovog stanja. Koncerti, izložbe, tribine, književne večeri neki su od pojavnih oblika djelovanja Subotičko-katoličkog društva Ivan Antunović. Kako se vidjelo i na posljednjoj njihovoj manifestaciji, predstavljanju knjige o karmeličaninu ocu Gerardu Tomi Stantiću. Društvo okuplja svećenstvo jednako kao vjernike laike kojima su poglavito njihovih programi usmjereni. Predsjednik svećenik Ivica Ivanković Radak podsjeća na povijest društva i njegovu misiju. Nastalo je u vremenu i na inicijativu svećenika Hrvata kada se koncem 80. godina još nisu udruge ili inicijative s hrvatskim predznakom mogle tako javno eksponirati. I uvijek je crkva bila ta okvir u kojoj se održavao taj kulturni, društveni život i hrvatskog vjerničkog puka ovdje u Bačkoj. Katoličko društvo jeste udruga vjernika, katolika, Hrvata, subotičke biskupi kao svoje osnovne ciljeve ističe dva, a to je očuvanje, razvoj, daljnji rad na kulturi, povijesti i duhovnosti Hrvata u Bačkoj i druga inicijativa i cilj jeste promicanje kršćanskih vrijednosti u društvu. Vrlo široko područje rada ima. Danas ono broji 81 redovitog člana. Djelatnost društva jeste podijeljena u pet odjela, posebno ističem knjižnicu u okviru društva, Bunjevačko-šokačku knjižnicu Ivan Antunović, potom relativno bogatu arhivsku građu od biskupa Budanovića, a ono što je pomalo zajednička poteškoća svih udruga iz ovih područja da nam nedostaju prostori. Dva srpska grada, Kraljevo i Valjevo, su se nakon javnog natječaja odlučili promijeniti dobavljača električne energije. U buduće će struju za javnu rasvjetu kupovati od Hrvatske elektroprivrede, prenijeli su hrvatski mediji. Oni dodaju kako je Elektroprivreda Srbije od ovih lokalnih samouprava zatražila izmirenje svih dugovanja. To bi trebalo biti riješeno do kraja godine. Posjećeno je oko 200 metara vjetrozaštitnog pojasa na obilaznici oko Palića u zaštićenom predjelu. Obzirom kako je to neovlašteno uradilo nepoznato lice, policija je podnijela kaznenu prijavu. Prema riječima Šimona Ostrogonca, člana Gradskog vijeća za poljoprivredu, posjećena su stabla topole stara preko dva desetljeća. Drva nisu bila bolesna, a radnici koji su sjekli drvorec su se razbježali kada je stigla policija. No policija je uspjela identificirati vozača kamiona na koji su utovarena stabla. Radio Marija organizira tribinu na prvu adventsku nedjelju na temu Živa sila Svevišnjega. Tribina će biti održana u nedjelju 3. prosinca u Augustinijanumu s početkom u 19 sati. Na njoj će o ovoj temi govoriti svećenik Srijemske biskupije, župnik u Novim Banovcima i Inđiji, velečasni Dušan Milekić. Program će glazbenim točkama obogatiti vis ritam vjere. Organizatori radosno očekuju sve zainteresirane koji žele bolje razumjeti život u svjetlu Božje riječi. Udruga Hrvata Široko iz Niša organizira božićni koncert Večer tamburaša u Katoličkoj crkvi Uzvišenja Svetog križa u Nišu 7. prosinca s početkom u 18 sati. U programu nastupaju članovi Hrvatske glazbene udruge Festival Bunjevačke pisama iz Subotice koji će izvesti božićne pjesme, klasične glazbe i tradicijske tamburaške skladbe. Cijenjeni gledatelji, bila su ovo Kroinfo vijesti. Hvala na pozornosti.